Miljana Kulić jedva je dočekala da ona danas dođe na red i da prokomentariše ko je najpodlija osoba u zadruzi. Najpodlija osoba ovdje je Janjuš, a sa djevojkama neka je škola za ubuduće, pa neka vide da li žele da sa njim da se kanale i dalje. Ne skida oči sa Ane Koračet kako je došla ovdje, rekla je Miljana, a sa njom se složila naravno i njena majka Marija. Lako ti je da napadaš žene, rekla je Marija. O čemu vi pričate? Miljana i ti ste jedine ženske osobe sa kojima sam ja ovdje u svađi, objasnio je Janjuš. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan.